Čast je koji svaka utakmica dijelite sa Čovincu, sa Lukom Modrićem koji je veliki igrač ne samo sada trenutno, nego i u povijesti, mislim da je napravio toga tura za nogomet i da će njegovo ime ostati upamćeno zauvijek. A što se tiče savjeta, nije mi dao nikakav savjet. Mislim da za njega ovo je velika utakmica, ali on odigra puno većih i još ono, mislim da to nije njegov stil da dođe sada i radi veliku dramu oko utakmice, nego ono, svaki ima svoj posao, on će da podršku ko što uvijek da i zato je kapetan i to odličan kapetan stvarno, tako da mislim da je to njegov mentalitet. Ono, ovo je još jedna utakmica, bitna je, ali ne treba se na nju obazirati kao nešto wow.